Dragi Divna, želim ti od sveg srca s velikim oduševljenjem čestitati Bosni i Hercegovini na ovom uistinu povijesnom postignuću. Također čestitam i tebi osobno, znamo da smo radili zajedno, kao i svima koji su uložili trud i napore u ostvarenju toga cilja, kako i mojim suradnicima i državnoj tajnici Metelko Zlobić, kolegi Stridu Kikericu, njegovoj upravi, svim suradnicima koji su odlučno pomagali s obzirom na naše članstvo u Europskoj uniji, naš prijenos znanja. Čestitam i političarima u Bosni i Hercegovini koji su pokazali i mudrost, i strpljenje u to vrijeme i naravno volju u tom jednom vrlo zahtjevnom reformskom procesu. Pokazali ste i dokazali ste da imate reformske kapacitete. Treba znati, mislim, doista da je vlada, hrvatska vlada, na čelu s Andrejem Plenkovićem, bila najsnažniji zagovaratelj i zalagala se za donošenje ovakve pozitivne odluke. Vjerujem i da je činjenica da ste upravo i danas ovdje u Zagrebu, govori tome u prilog, no želim jasno istaknuti da bi tako što bilo teško ostvarila naravno da Bosna i Hercegovina, kao što sam već rekao, nije provela niz važnih reformi. Važno je zapravo da smo u jedinstvenom prostoru, prostoru europskih vrijednosti, vrijednosti vladavine prava, ljudskih prava, svih onih vrijednosti koje omogućuju dobar život, standard građana, ravnopravnost, sigurnost i sve one oblike koje trebaju i mogu zadovoljiti svakog pojedinca, obitelj, zajednicu. Zahvaljujem se na srdačnoj i toploj dobrodošlici i zaista sam jako sretan da danas ove lijepe trenutke, istorijske mogu slobodno reći za Bosnu i Hercegovinu i radost zbog nje možemo podijeliti evo zajedno upravo ovdje u vašim prostorijama. Podsjetit ću vas da od kad sam došao na čelo Ministarstva vanjskih poslova, prva destinacija vanjsko-politička i prvi put na koji sam išao regionalni bila je Hrvatska. Smatram to jednim od ključnih prioriteta vanjske političke orijentacije Bosne i Hercegovine i u svoje lično ime i u ime svih građana Bosne i Hercegovine da se iskreno zahvalim na vašoj podršci čvrstoj, neprestanoj, neprekidnoj na ovom našem evropskom putu i znamo koliko ste važan zagovarač bili da se ova odluka u Briselu donese i znamo, malo smo evo sad vratili film nekih 13 mjeseci unazad, koliko smo puta samo zajedno reagovali na neke male prepreke koje su se na ovom putu pojavljivale i tebi lično i posebno premijeru vlade Hrvatske Andreju Plenkoviću koji je nekako bio motor nekih događaja koji su prethodili donošenju ovakve odluke.